mogu reći da sam stvarno presretan kako sam otvorio ovu sezonu sa osvajanjem dvije medalje, srebrom u kodbusu i broncom u Dohi. U Dohi sam prvi puta nastupao i na preskoku, ušao u finale, ali nažalost zbog ozljede nisam mogao nastupati u finalu. Sve u svemu, ova sezona je bila jako dobra za mene, osim Europskog prvenstva u Minhinu gdje se nisam baš proslavio, ali evo, zato imam priliku sada to popraviti na Svjetskom prvenstvu u Liverpoolu, za koje sam izuzetno spreman. Jedva čekam natjecanje, ići ću u kvalifikacijama vježbu s početnom ocjenom 6-1. Nadam se ako to bude bilo lijepo odrađeno kao i na treninzima, stabilno da mogu očekivati final. Izuzetno mi je drago što ću se moći boriti opet rano uz rame sa aktualnim olimpijskim pobjednikom Martinom Bogopjatom i ostalom svjetskom klasom gimnastičara na parteru. I očekujem da stvarno ako odradim svoju dobru vježbu, a znam da mogu, jer na treningu imam već stvarno jako puno dobrih određenih vježbi, da im mogu konkurirati. Preskok koji ne očekujem baš previše, zato što su tu neki lagani skokovi, ali evo, uz malo sportske sreće, ako ih odradim čisto, može i tu mogu konkurirati za neku finalu. Prva asocijacija na Liverpool je medalja. S obzirom da ide ti Srbić, Filip Ude i Aurel Benović za ovu dvojicu starijih Udea i Srbića, očekivanja su maksimalna, s obzirom da jedan i drugi imaju za sebe svjetske medalje, olimpijske medalje i pokazali su se već na najvećim sportskim priredbama kao pobjednici. Aurel je nešto mlađi sportaš, 22 godine, koji nema toliko iskustva natjecateljskog kao njih dvojica. Konkurentan je, mogu reći maksimalno, imamo najveću startnu ocjenu, među najboljima je parterašima na svijetu. Jako puno sa psihologom Mijo Marićem iz Zagreba, koji mislim da nam, evo, meni se čini sad kao treneru da daje rezultate, ali evo, nećemo znati dok se ne pojavi u natjecateljskom okruženju da li je to stvarno to. Pored partera planira Aurel skakati i preskok, to je disciplina koju uvodimo još dodatno uz parter, one su slične pa se podudaraju u nekakvim osnovnim karakteristikama, pa je to nekakav logičan izbor. Brzog zaleta, visokih odraza od polja i doskoka, tako često se gimnastičari ozljede, tako da naravno moramo jako paziti. U glavnu arenu na mjesto natjecanja, prije samog natjecanja kao generalna proba, dva puta, jedan sa jednim danom razmaka, tako da će to biti jako dobro. Malo